Bavimo se vodoopskrbnim sustavima, inženjeringom u vodoopskrbi 20 godina i u to vrijeme smo uspjeli zapravo primijetiti jedan veliki nedostatak vodovoda koji kao građevina postoji, kao nešto što vam dobavlja vodu od izvorišta do potrošača zadnjih 3000 godina. Tek u zadnjih 50 godina dolazi do potrebe za nadzorom što se dešava u vodoopskrbnom sustavu. Vodoopskrbni sustavi, vodovodi, oni su svi smješteni ispod zemlje, dakle ne vidite ga. A ono što je daleko od oka, vele da je daleko i od srca, znači ne znate što se dešava, cijevi pucaju, dolazi do gubitaka, a nisu samo gubici vode kao prirodnog resursa, nego tu su još i gubici energije koja je potrebna za transport te vode od izvorišta do potrošača. Tako smo zapravo došli na jednu ideju gdje smo hidrant koji je jedini dio vodoopskrbnog cjevovoda smješten iznad zemlje, njega smo upotrijebili kao kolateralnu žrtvu za naš izum, nazovimo to tako, jer smo uređaj smjestili u sami hidrant. Hidrant kao takav je u dodiru sa vodom, sa tlakom i može dati tu informaciju, a hidrant nam je poslužio da možemo dobiti energiju s pretvorbom sunčeve energije u električnu i da možemo praktički sa antenom vrlo lako komunicirati u tom smjeru. Za našu inovaciju smo dobili mnoge prestižne nagrade, od kojih bi ja istaknuo zlatnu medalju sa salona u Ženevi i iste godine Grand Prix Njemačkog saveza inovatora. Čemu zapravo cijela priča služi? Vodoopskrba kao takva dužna je crpiti vodu na crpilištu i dostaviti je potrošaču, naravno sa što manjim gubicima. Upravo sam vam i rekao da su ti gubici veliki, a koliko su veliki vidjet ćete kasnije. Uređaj kao takav mjeri tlakove i ima svoju alarmnu funkciju. Vi sa tim podacima možete zapravo jako puno. Nije čarobni štapić, ali ono što je bitno naglasiti, ako vam dam dobar i kvalitetan alat i vaš konačni proizvod bit će sigurno bolji. Jedan primjer otvorenog hidranta pokazuje da se na dan može izgubiti velika količina vode, a pretvorena u novce po nekakvoj tarifi Zagrebačkog vodovoda to iznosi jako puno. Naravno, kad se takva stvar dogodi, onda svi vide i zatvore taj hidrant, neko intervenira. A ukoliko neko svaki dan po 5 ili 10 minuta oduzima tu vodu na hidrantu, već za nekakvih 4 do 5 mjeseci postići će isti efekt, znači jedan vodovod tu vodu ne može više nikome isporučiti. Na iznos koji je upravo voditeljica rekla, nismo mi trenutačno nikome uštedili 2 milijarde, ali prema Institutu za javne financije u 2005. godini Hrvatska je izgubila 2 milijarde kuna samo u vodoopskrbi, što je jedan stvarno značajan podatak, a korištenjem ovakvih jednih tehničkih rješenja, naime, nije samo telemetrijski hidrant taj koji vam omogućuje uštedu, tu je cijeli jedan sustav koji zapravo prati stanje na cjevovodu i onda pametnim donošenjem zaključaka možete zapravo postići te uštede. Trenutačan status našeg projekta je da već 5 godina imamo komercijalni proizvod. Prva 3 hidranta ugrađena su u vodoopskrbnoj mreži grada Zagreba 10. mjesecu 2013. godine i evo do sada su se pokazali kao jako kvalitetno rješenje. To rješenje je sad implementirano i u GIS vodovoda Zagreba i praktički na svim nadzornim službama postoji informacija o eventualnom puknuću cijevi, o eventualnoj devijaciji tlaka, gornjeg ili donjeg, diferencijala tlaka koji se isto može dogoditi radi nekakvih događanja na cjevovodu, kao i neovlaštenog korištenja vode. Ovo je jedan prikaz kako to izgleda u primjeni, znači svako može tu informaciju dobiti putem mobitela, računala, na radnom mjestu, tako da su svi praktički informirani o tom stanju. Naša vizija je da taj hidrant zapravo postane nešto kao što su u automobilima postali zračni jastuci ili pojasevi, nekakva obavezna oprema koja vam nudi određenu sigurnost.